donosimo razgovor s Ivom Lučićem, braniteljem kojemu je dodijeljena parcerana anuncijatija kojeg se proziva da to nije zaslužio. Za Dnevnik Dubrovačke televizije otkriva što će učiniti sa svojom parcelom. Pa nije zemljište sad dodijeljeno, zemljište je dodijeljeno 2009. A u ničiji takuli ne ulazim i ne volim da se ulazim u moru. Nikola Knežić i Vlaho Mozara svojom prepirkom užarili društvene mreže. Međusobno se optužuju za nerad i nebrigu, načelnik općine nije štedio riječi prozivajući Mozaru. Nezavisne liste nema, tu postoji samo jedan čovjek sa svojom, mogu reći slobodno, bolesnom ambicijom koji cijelo vrijeme pokušava već 2 godine stvoriti razdor u općini i prikazati načelnika i općinske institucije kao općinom slučaj. Denis Pavela uputio javni poziv svim školama u Republici Hrvatskoj da nominiraju svoje učenike i učenice za godišnje priznanje Imperial, koje će biti dodijeljeno krajem studenog na Svjetski dan djece. Na današnji dan osnovanje odreda oružanih brodova, postrojba dubrovačkih branitelja koja je dala ogroman doprinos herojskoj obrani grada. Ovo je Dnevnik na znakovnom jeziku. Dobar večer, poštovani gledatelji. Dodjelu zemljišta braniteljima na anuncijati dugo se čekalo desetljećima, a sad kad je konačno došlo do toga, lista imena kojima su pripale parcele podigle dosta prašine, posebno jedno ime HDZ-ovog gradskog vijećnika i šefa HVIDRA Iva Lučića. On danas pred našim kamerama otkriva što će učiniti sa svojom parcelom. 30 je imena branitelja i članova njihovih obitelji kojima je grad bez naknade dodijelio zemljište na anuncijati. Sve to amenovalo gradsko vijeće na hitnoj sjednici koja je održana u petak. Prilikom glasovanja jedan je član vladajuće stranke bio suzdržan, i to Ivo Lučić. Pa suzdržan sam jer sam osobno na toj listi 2009. dobio zemlju na anuncijati i mislio sam da nije u redu da ja glasam sam za sebe. Točnije, Lučić je 15. na listi koju je skrojilo Ministarstvo branitelja. Rekao je to i na sjednici predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica, kao da je mogao naslutiti kakva će lavina negativnih komentara uslijediti nakon objave liste. To je ministarstvo dostavilo listu gradu. Grad je 2009. donio listu. Lista koja je bila 2009. nije sad ista jer su neki ljudi odustali, neki su nažalost umrli, izgubili su pravo, neki su prešli mu košću, uzeli stanove i ovo je konačna lista ovih 30 ljudi. Upravo je Lučićevo ime i prezime na listi izazvalo najveći revolt kod građana na društvenim mrežama, no on tvrdi kako je ovo jedino što mu se kao branitelju ikad dodijelilo. Pa nije zemljište sad dodijeljeno, zemljište je dodijeljeno 2009. A u ničiji takuli ne ulazim i ne volim da se ulazi ni u moj. Podsjetimo, Lučića se prozivalo 2018. jer je živio u gradskom stanu bez zakonske osnove. Stan je nakon medijske hajke napustio, a obrazloženje je bilo kako je koristio stan temeljem ugovora o čuvanju. Što se tiče anuncijate, na sjednici se pokrenulo pitanje što će biti sa zemljištem, to jest koliko će branitelja tamo uistinu graditi kuće jer je navodno dio njih već odlučio prodati. A s tom zemljom neće biti ništa dok ne prođe infrastruktura, a sa mojom parcelom to će vjerojatno moja djeca jer manje više svi smo mi u zrelijim godinama. Znači nećete prodavati svoju parcelu? Bože sačuvaj, apsolutno sam protiv prodaje, da iko proda gore zemlju koju je dobio. Zašto? Pa slušajte zašto. Zato što će razni mešetari tu doći i znamo kako to ide u našem gradu. Oni kojima je zemljište dodijeljeno imaju i ugovor s resornim ministarstvom koje im je dalo kredite za gradnju kuća. Iako iznos nije ni približno dovoljan za gradnju kuće, postoji mogućnost da će im grad financirati izradu glavnog projekta, stoga bi im to moglo bar donekle olakšati situaciju. No do početka gradnje još je dalek put jer čeka se infrastruktura, ponajviše pristupna cesta koja bi spojila magistralu i braniteljsko naselje, dok bi se aktualni ulaz na anuncijatu zatvorio za promet i pretvorio u pješačku zonu. Još nema mira u Dubrovačkom primorju. Na društvenim mrežama pravi rat između načelnika Nikole Knežića i još uvijek aktualnog predsjednika općinskog vijeća Vlaha Mozare. Malo tko bira riječi, prozivaju se za nerad i bolesne ambicije, a sve to zbog preslagivanja unutar općinskog vijeća. Od koalicije DDS-a i nezavisne liste očito ništa, pa je na društvenim mrežama krenula lavina komentara i statusa. S nezavisne liste prozivaju načelnika, ali i ukazuju na moguća pogodovanja.
Da bi saznao odgovore, čovjek treba postaviti prava pitanja. Prava pitanja sada nisu tko je čiji, tko ima većinu, tko se kome ne sviđa, tko kome daje podršku. Takva pitanja su predstava za narod. Prava pitanja su što se želi provući kroz prostorni plan, gdje idu silni novci iz proračuna, tko je odgovoran za primorske smokve, hoće li Bistrina postati novi Ratac, zašto nam je povlačenje novaca iz fondova nula, zašto je četvrtina stanovnika iselila, zašto je druga četvrtina stanovnika fiktivna. Kada razmislite o tim pitanjima, dobijete i odgovor zašto nas pojedinci žele maknuti. Nezavisna lista se ovih dana dokazala da je zaista nezavisna. Primorci, budite uz nas. S nezavisne liste prozivaju Nikolu Knežića za navodni nerad i tvrde kako se općina nije prijavila na dovoljan broj natječaja za sufinanciranje projekata iz EU fondova. Knežić sve to demantira. Nezavisne liste nema, tu postoji samo jedan čovjek sa svojom, mogu reći slobodno, bolesnom ambicijom koji cijelo vrijeme pokušava već 2 godine, znači, stvoriti razdor u općini i prikazati načelnika i općinske institucije kao općinu slučaj i misleći da će na taj način postići neke jeftine političke poene, pa onda mi stalno moramo nešto demantirati, ali tolika je produkcija tih laži da je teško napisati sve demante i sve to objaviti. Konkretno, nezavisne liste prozivaju Knežića zbog adaptacije cesta u točioniku, tvrde kako je to samo jedan od projekata na koji se općina ili nije prijavila na EU fondove ili je pala zbog amaterskih grešaka. Knežić kaže kako je bila riječ tek o greške kurirske službe, te da novci nisu izgubljeni. Što reći čovjeku koji na sjednici vijeća u općinskom vijećnici koja je izgrađena europskim sredstvima od 1 milijun eura bespovratno kaže niste povukli ni jednu kunu iz europskih sredstava. Mislim, ja sam se više ove 2 godine umorio dokazivati. Očito je taj potencijalni gubitak mjesta predsjednika općinskog vijeća toliko negativno utjecao na dotičnu osobu i na njegove ambicije da će on sad iz dana u dan producirati neke nove, ne znam kako bih nazvao, pamflete. Načelnik dodaje kako se čeka datum sjednice općinskog vijeća na kojoj bi sve okolnosti raspada koalicije trebale biti razjašnjene jer bi se predložio novi predsjednik, a pitanje je koliku će potporu dobiti i od koga. Znači, već je prošlo 5 dana od zahtjeva, još je 10 dana roka. Mi očekujemo da se sazove redovna sjednica koja je po zakonu i po poslovniku treba se dogoditi u roku od 15 dana i na kojoj će se raspravljati o vladajućom većini i da li on više ima podršku ili nema. Kontaktirali smo i Vlaha Mozaru kako bismo dobili komentar na navedeno i odgovor na pitanje kad će biti sazvana sjednica, no odgovorio je kako nema komentar na dječje prepiske te da oni komentiraju samo prostorne planove, stanje u poljoprivredi, povlačenje sredstava iz fondova i druge teme od kapitalnog značaja za Primorje. Dodao je kako sitne prepiske ostavljaju načelniku na komentiranje. Više od 400 nevine djece stradalo je u Domovinskom ratu. Kao trajni spomen na njih, Denis Pavela ustanovio godišnje priznanje Imperial, koje se tradicionalno svake godine dodjeljuju studenom na Svjetski dan djece. Pred našim kamerama Pavela je uputio poziv svim školama u Republici Hrvatskoj da nominiraju svoje učenike i učenice za ovo priznanje. Andrea, Maro, Romano, Hrvoje, Maris, Katarina, Marija, Dolores, Vlaho, Đuro, Šimo, Luka, Tonči. Imena su to djece našeg grada, djevojčica i dječaka na početku svog života. Života koji im je iznenada prekinut i nasilno oduzet. Neki su od njih imali tek 2 godine, neki su završavali škole, neki su bili uspješni sportaši, no postali su žrtve rata. Stoga se kao trajni spomen na njih, ali i na svu ostalu djecu civilne žrtve Domovinskog rata na području Republike Hrvatske, 3. godinu za redom dodjeljuje priznanje pod nazivom Imperial. Što moram reći, da Imperial se održava svake godine 20.11. na Svjetski dan djece u hotelu Imperial. A zašto Imperial? Vrlo jednostavno, znamo da Imperial tvrđava je mjesto stradanja, velike tuge i požrtvovnosti, a onda na kraju jedne velike pobjede zajedništva i simbol ljubavi. Isto tako u hotelu Imperial je bila jedna od žrtava, to je pokojni Luka Lukšić, tako da Imperial je upravo ta jedna poveznica sa ovim priznanjem.
Povodom toga upućen je javni poziv svim školama u Republici Hrvatskoj za podnošenje prijedloga za dodjelu godišnjeg priznanja Imperijal za sudjelovanje učenika u projektima zajednice u kojoj žive, te time podižu njen ugled i ugled same škole koju pohađaju. Ono što moramo reći da se prijave mogu dostaviti do 15. listopada. Ono što nas veseli da smo prošle godine imali i dobitnike iz Slavonije, iz Istre, tako da veselimo se i ovoj godini. Ono što moram napomenuti da je grad Dubrovnik jedini grad koji ima jedno ovako priznanje koje se radi kao uspomena na civilne žrtve Domovinskog rata, upravo na stradalu djecu. Ono što moram reći da prošle godine smo imali i delegaciju, odnosno izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, Ministarstva branitelja. Imamo najavu da će to doći i ove godine i još jedan put pozivam sve škole da prijave svoje mališane. Pavela ističe kako se može prijaviti bilo koje dijete osnovne ili srednje škole. Ono što moram napomenuti da prijava mora sadržavati podatke o samoj školi, podatke o učeniku i naravno obrazloženje prijedloga. Naglašava i kako se još ne može sa sigurnošću reći koliko će djece ove godine dobiti priznanje Imperijal. Prošle godine smo imali 4 dobitnika, godinu dana prije toga smo imali 2 ili 3. Vidjet ćemo, imamo povjerenstvo koje će donijeti odluku. Naravno, ako svako dijete zadovolji, ne vidim razloga da ne budu sva djeca dobili priznanje. Prošle godine smo imali 10 prijavljenih, dobilo ih je 4. Nadam se da će ove godine biti više. Evo, kažem, priznanje zaživilo tek 3. godinu za redom. Drago nam je da je postala tradicija, drago nam je da se dodjeljuje na Svjetski dan djece, tako da evo, veselimo se. Ono što moram reći da se prijave mogu slati putem maila dpavela@gmail.com ili na Udrugu hrvatskih stradalnika, civilnih stradalnika Domovinskog rata Dubrovačko-neretvanske županije, a to je Dubrovnik Josipa Kosora, kućni broj 30. Svrha dodjeljivanja priznanja, između ostalog, odnosi se na učenje o povijesti i Domovinskom ratu te održavanje trajne uspomene na njihove vršnjake, stradalu djecu, civilne stradalnike u Domovinskom ratu. Priznanje će se dodijeliti u obliku umjetničkog djela, slike naslikane tehnikom ulje na platnu te posebnog priznanja u obliku plakete. Priznanje se odnosi i na samu školu iz koje nagrađeni učenici dolaze, a trajno umjetničko djelo, što je dio priznanja, izradila je dubrovačka akademska umjetnica Petra Farac. Na današnji dan prije 32 godine osnovan odred naoružanih brodova. Riječ je o dragovoljačkoj postrojbi utemeljenoj u kratkom ratnom razdoblju od rujna 1991. do ožujka sljedeće godine, a bila je jedan od najvažnijih čimbenika obrane Dubrovnika. Osnivač i zapovjednik odreda bio je Aljoša Nikolić. Početak djelovanja ove postrojbe veže se uz prvu plovidbu broda Sveti Vlaho. Odred je u svom sastavu imao 22 brodice, a gliserima je prevozio ranjenike koji su iz svih dijelova Hrvatske dolazili pomoći Dubrovniku, to jest braniteljima. Probijali su pomorsku blokadu i uspostavljali koridor kako bi se mogli dopremiti hrana, lijekovi i streljivo. Prevezli su više od 5000 osoba. A sada idemo na drugi dio naših informativnih minuta. Ostanite s nama jer donosimo sljedeće. U Dubrovniku održani redovnički dani koji su okupili brojne redovnike, redovnice i predavače. To je jedan, kao možemo reći, dan permanentnog obrazovanja male formacije u godini gdje je, evo, s jednom određenom temom, malo se ipak i mi formiramo i informiramo o onome što je važno za naš život. Od utorka ponovno poskupljuje gorivo i to znatno. Probija se psihološka granica, cijene dizera i benzina će se izjednačiti. Sutra od 18 sati ne propustite emisiju tjednika, od 18.30 slijedi emisija Županijski impuls. U Dubrovniku su se održali redovnički dani koji su već tradicionalno okupili brojne redovnike, redovnice, ali i zanimljive predavače. U crkvi Male Braće redovnice i redovnici su imali prigodu za ispovjeda, zatim su slavili Euharistiju koju je predvodio fra Tomislav Kraljević. Sve su snimile naše kamere. Amen.
Brojni redovnici i redovnice iz raznih redovničkih zajednica koje djeluju na području Dubrovačke biskupije okupili su se na 39. redovničkim danima. Tema ovogodišnjih dana je duhovnost pustinje za obnovu Bogu posvećenog života. Gotovo 40 godina u nizu redovnici i redovnice u Hrvatskoj organiziraju u većim centrima Zagreb, Rijeka, Split, Dubrovnik i Đakovo, da se evo, na dan ili dva nađu s toga područja ali s te biskupije, redovnici i redovnice, kako bi evo, promišljali o nekim aktualnim temama. Govori o pustinjačkom životu, jednoj načinu, mogućnosti da se živi duhovnost pustinje ili u sklopu jedne mjesne crkve ili ti biskupije. Pa smo evo, uzeli neke pojedine teme i ovdje za Dubrovniku razmatrati, ne samo one koji tako žive poučeno ili koji su dosta rijetki, bar u Hrvatskoj, nego evo kako to mi možemo u današnjem životu nekako pretočiti kod nas evo, redovnica i redovnika ili oblik kontemplacije, šutnje, tišine, poučenosti. Predavanje koje govori o životu u pustinji pripremila je sestra Blaženka Zelenika zajedno sa sestrom Kristom Mijatović. Predavanje koje sam pripremila u suradnji sa sestrom Kristom Mijatović, koja je tajnica konferencije redovnika redovnica, ima naslov Pustinja u životu Charles de Foucault, Isusovog malog brata Karla i njegovih učenika. Tako da nekako po iskustvu, primjeru i zapisima Isusove male braće i male sestre Magdalene koji su živjeli u pustinji u Sahari, pokušali smo nekako iznijeti sve ono što je karakteristično za duhovnost pustinje u svakodnevici. Oni su živjeli u Sahari, u Alžiru, a ujedno svi smo mi pozvani vjernici i Bogu posvećene osobe živjeti i samoću i tišinu s Bogom i u našoj svakodnevici. Sestra Blaženka naglašava i kako pustinje na hebrejskom jeziku označava mjesto riječi, mjesto gdje Bog govori. A da bi čuli Boga, a potrebno se osamiti kao Isus koji je, isto vidimo u evanđeljima, živio samoću s Bogom, bilo ujutro rano ili navečer kasno ili u noću, znači potrebno je tražiti i povremno odlaziti u samoću u te dane ili trenutke pustinje i tišine kako bi čuli Božju riječ i evo na što nas On poziva, kako da vršimo njegovu volju u svakodnevici. Profesor Ivica Raguš koji je imao predavanje isto o teološkom smislu pojma samoće, on je baš govorio kad poslije izađemo među ljude da nosimo šator u sebi, tu svetinju, a svetinjom koja je u dubini naših srdaca i naših duša, da nosimo Božju prisutnost i širimo Kraljevstvo nebesko. Fra Tomislav Kraljević istaknuo je kako redovnički susret popraćen predavanjima predstavlja dan neprekidnog učenja u Dubrovačkoj biskupiji. U principu na našim susretima skupimo se više manje svi. Uvijek ne možemo svi doći zbog obveza jer po župama ili po samostanima, ali danas nas je bilo negdje oko 100 na predavanjima koji su bila prije podne i sada na misi. Manji dio je još nešto ostao i onda evo, završavamo s jednim objedom i tako taj naš dan završava. Dakle, to je jedan, kao možemo reći, dan permanentnog obrazovanja male formacije u godini gdje je evo, s jednom određenom temom malo se ipak i mi formiramo i informiramo o onome što je važno za naš život. Ovaj susret omogućio je svim sudionicima da kroz nove informacije spoznaje obogate znanje o životu u crkvi i na taj način bolje žive. Loše vijesti za sve vozače od novog tjedna, točnije od utorka, ponovno poskupljuje gorivo i to znatno. Litra benzina trebala bi poskupiti za 4, a dizela za 7 eurocenti, pa će se tako cijene izjednačiti, a litra obje vrste goriva iznosit će 1,62 €. S ovim poskupljenjem cijene goriva će opet probiti nekadašnju psihološku granicu od 12 kuna za litru. Za prosječni tank od 50 litara to je rast troška od 20 eura. Podsjetimo kako je ovo 17. tjedan za redom da cijene goriva rastu. Sport. 4 pogotka u mreži Crnice i 4 različita strijelca za pobjedu malonogometnog kluba Skler na startu nove sezone Prve Hrvatske malonogometne lige. Iako rezultatski izgleda dosta lagana pobjeda, bila je to većinu vremena neizvjesna utakmica s dosta prilika dubrovačkih ali i šibenskih igrača.
S novim trenerom na klupi malonogometni klub Skvir je ostvario svoj cilj, novu sezonu otvorio pobjedom protiv Šibenske Crnice, rezultatski 4-0 bez greške, a novi trener nakon debitantskog nastupa jasno ističe. Zadovoljan sam naravno s pobjedom, znali smo da nas očekuje jedna jako, jako tvrda i teška utakmica, međutim bili smo strpljivi, probijali smo taj njihov blok na način na koji smo mogli, na kraju smo i uspjeli i kada smo već zabili prvi gol puno je lakše bilo igrati kada su nam malo izašli iz zone. Kapetan Hrvoje Cvjetković također zadovoljan kao i Maro Đuraš koji je pogodio mrežu šibenske momčadi za 3-0. Pa evo sigurno da sam sretan zbog rezultata. Jedna jako teška utakmica, pripremili smo se na njihov način obrane, tako su igrali zadnjih 5 utakmica, na to smo se pripremali, svjesni smo bili da će biti teško, evo dugo vremena smo i lomili, na kraju je ostalo 4-0, po rezultatu bi rekli da je to lagana utakmica, ali to je bilo sve osim lagane utakmice, evo htio bi se zahvaliti svim igračima, upravi i stožeru na pobjedi, evo nadam se da ćemo nastaviti tim putem i budućnosti. Bila je teška utakmica, znali smo kako Crnica igra zonsku obranu, nije to lako probija, ali srećom otvorilo se i mislim da smo na kraju rutinski priveli utakmicu kraju i što je najvažnije, otvorili smo sezonu sa pobjedom. Osim nekoliko novih igrača u sastavu Dubrovačke momčadi i novog stručnog stožera, gotovo jednake promjene i u igračkom kadru Šibenske momčadi, koja, kako ističe njihov trener, još uvijek traži svoju najbolju igru. Pa dobro, kao prvo čestitam momčad Skvera na zasluženoj pobjedi. Mi imamo dosta problema, mi smo u biti u stvaranju, ekipiramo se, tu par igrača fali koji nisu imali pravo nastupa, ovi bolesan, ovaj jedan je došao tek sad, ovaj srpski nacionalac, nisam ga nikad ni vidio prije u životu, znači bez jednog treninga, tako da s 8 igrača smo došli, neki nisu nikad ni igrali do sada, novi pivot, to se odmah odrazilo u fazi napada, jer čiji ne date ni jedan gol na utakmici, to se odmah vidi da nešto tu neštima. Skvir će u sljedećem kolu ugoste Futsal Puli, dok će Crnica prve bodove tražiti pred svojim navijačima protiv Osijeka. I sutra promjenjivo vrijeme, na Jadranu su još ponegdje mogući jači pljuskovi s grmljavinom. Promjenjivo unutrašnjosti i pretežno oblačno, povremeno kiša će biti češće na istoku i u gorju, a na Jadranu još ponegdje su mogući izraženi pljuskovi s grmljavinom. Biće vjetrovito uz umjeren povremeno jak sjeverni sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu umjerenu jaku buru s olujnim udarima. Minimalna temperatura između 10 i 15, na Jadranu od 15 do 21, a najviša dnevna uglavnom između 17 i 22, na Jadranu od 21 do 25 Celzijevih stupnjeva. Podjednaka temperatura zraka bit će na jugu Hrvatske, gdje će uz promjenjivu na oblaku biti pljuskova i grmljavina, osobito u drugom dijelu dana. Prije podne umjerena na oblaka uz osjetan pad temperature zraka. Jutro u Dubrovniku će biti svježije, najniža temperatura 15, a najviša do 21 Celzijev stupanj. Puhat će sjeveroistočni vjetar, a poslije podne više sunčanih razdoblja. Zapuhat će južni vjetar, a temperatura do 22 Celzijeva stupnja. Noć oblačna i ponovno vjetrovita uz jačanje sjeveroistočnog vjetra. Najniža temperatura uz oblačno vrijeme do 18 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu nedjelju promjenjivo s pljuskovima i grmljavinom, u ponedjeljak i utorak djelomice pa i pretežno sunčano. U nedjelju će puhati jaka i olujna bura koja će u ponedjeljak oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. Vrijeme će i dalje imati nepovoljan utjecaj na meteoropate i kronične bolesnike, osobito u gorskim predjelima. Na istoku i krajnjem jugu zemlje meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati umor i bolove na mjestima ranih ozljeda. Bura na Jadranu te jak sjeverni vjetar unutrašnjosti zemlje mnogima mogu biti neugodni i pojačavati glavobolju. Ipak tegobe će biti nešto slabijeg intenziteta nego prethodnog dana.
Bilo je to u Dnevniku na znakovnom jeziku. Podsjećamo kako sutra od 18 sati možete pratiti emisiju Tjednik, a od 18.30 slijedi emisija Županijski impuls. Hvala vam na pažnji, srdačan pozdrav!